Dobrodošli u financijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. Raiffeisen banka svoju ponudu novčanih kredita prilagodila je zahtjevima i potrebama klijenata. Građani mogu izabrati jedan od novčanih kredita koji se izdvajaju svojim vrlo povoljnim parametrima, kao što su iznos kredita i do 80.000, rok do 10 godina, kamatne stope koje su fiksne u prve 3 godine otplate kredita. Krediti su bez jemaca i hipoteke, a dodatni paket osiguranja daje sigurnost u otplati kredita. Posebna pogodnost nenamjenskih novčanih kredita u našoj ponudi je paket osiguranja koji je uključen u kredit, a klijentu daje dodatnu sigurnost u otplati kredita. Naime, ukoliko klijent nije u mogućnosti otplaćivati kredit zbog nastanka nesretnog slučaja, gubitka posla u ukupnom trajanju ukupno 6 mjeseci ili bolovanja u ukupnom trajanju ukupno 6 mjeseci za cijelo vrijeme otplate kredita, osiguranje daje pokriće za nastavak otplate kredita. Kamatne stope nenamjenskih novčanih kredita prilagođene su svakom klijentu, a zavisi od vrste i obima poslovnog odnosa klijenta sa bankom. Također, do 31.12.2013. shopping kartica se odobrava uz posebnu pogodnost, bez naknade za vođenje računa do kraja godine. Dodatna pogodnost za klijente koji apliciraju za Mastercard shopping karticu je i oslobađanje od plaćanja naknade za vođenje računa do kraja tekuće godine. Više informacija dostupno je na web stranici banke www.raiffeisenbank.ba. Raiffeisen banka, najbolji su sa nama.